Problemima u gradskom naselju Mokošica čini se nema kraja. Jedan od njih je i urušeni beton u Novoj Mokošici ispred pošte. Građani koji tu godinama žive kažu kako se po pitanju tog problema ne rješava ništa konkretno već godinama, već tako udubljeni beton krasi Novu Mokošicu. Katastrofa. Ovo ne znam kako, šta bi vam ja rekla, mislim, to stoji godinama tu, ima godina i godina. Ja sam ovdje 20 godina, ovo je uvijek isto. Niko ne vodi računa o ovome. Mislim, to se djeca tu igraju i... Pa trebalo bi, mislim. Ne znam šta mi možemo tu učiniti, u stvari. Ovo bude trebala ova pošta nešto napraviti, vrijedi. Nezavršeno. Odavna. Evo, pogledajte kakav je beton. Koliko to već ovako stoji? A koliko stoji? Valjda 40 godina, 50. Komentiram, to je zadnjeg potresa koji je bio onaj u Stonu, onda je to, jer do dana ništa se nije podržalo da bi se to napravilo, razumijete? A u svakom slučaju, ovo je opasno. Kako komentirate to što se, evo, kako kažete, ništa ne poduzima da se popravi? Pa nemam pojma, nije mi jasno da gradske vlasti uopće ne vode računa o tom. Predsjednik gradskog Kotara Mokošica Boris Čikato tvrdi kako je u planu i programu gradskog Kotara Mokošica riješiti taj dugogodišnji problem. Upućeno je prema gradu, prema komunalnom odjelu, ali ipak to je taj dio prilaza pripada zgradi, tako da jedno koordinaciji sa stanarima zgrade, pa i sa domoupravom, sa poštom koja također ima svoje tu nekretnine, odnosno svoj prostor, to bi zajednički trebalo riješiti. Građani su prema svemu sudeći spremni sudjelovati u kreiranju ovakve odluke. Ako je do stanara, ja mislim da bi se u nas to i moglo sve dogovoriti, ali očito nije samo do stanara, znači da ima i pošta, a pošta tu više ima koristi nego mi smo tu. A to je opet ispred naše zgrade i to je ruglo tako da stoji. A kako bi došlo do uključenosti stanara, Čikato je spreman sazvati i sastanak. Definitivno ćemo morati napraviti sastanak i sa stanarima i sa gradom Dubrovnikom, sa komunalnim odjelom, moramo neko rješenje naći. Bitno je da tu stanari te zgrade, da znaju da je to njihova parcela i da moraju sudjelovati u saniranju štete. Pa već idući tjedan ćemo početi razgovarati o tome, pa vidjet ćemo redom. Ipak sve dok se ne održi sastanak i dok se ne krene u konkretnu realizaciju, prostor ispred pošte u Novoj Mokošici i dalje će izgledati kao i do sada.